večera s vama na Vrućem stolcu. Predsjednik SDP-a Zoran Milanović. Danas se na ručku sastala, evo, svi su mediji objavili, moram ja to reći, kukuriku, takozvana koalicija, iako je bila proširena malo i sa predstavnicima manjina, odnosno sa SDSS-om, ali predstavnici HSLS-a, gospodin Darko Kosor nije došao, možda bio zato što... Bio je gospodin Hrelja. Dobro, gospodin Kosor se nije pojavio, možda se malo bojao previše packe, jer je i dalje član vladajuće koalicije. Pa ja znam, izdjetio sam, imam baš tip koji je previše plašljiv, ali ima nekakvu osobnu odgovornost. Dobro, što se kuha? Ja se kuhaju novi izbori ili se, ili se nešto kuha? Pjevac, kukuriku. Kukuriku si skuhao. Dobro, ljude sve sportski zanima pjeta. Da kako ovo je bila, mislim, demonstracija, ipak jedan zajedništa. Razgovaramo o stanju države. Ali, naravno, ne kao skupina pučista, nego kao skupina političkih predstavnika, političara, ljudi koji su predsjednici stranaka koji su dobili nekako povjerenje na zadnjim izborima i na, lokalnim izborima, pa i na ovim predsjedničkim izborima. Zaista je povod bio moja zahvala u ime stranke svima onima koji su u drugom krugu podržali Ivu Josipovića. Onda smo razgovarali i o ekonomskom stanju u zemlji i o ustavnim promjenama koje se sad manje više usuglašavaju. Taj posao nismo završili, to treba dovesti do kraja. Ali o gospodarskom stanju u zemlji, to je trenutno glavni problem. Zato sam im pozvao bez sitničarenja gospođu Kosor na razgovor. Ali moj poziv je bio konkretan, znate. On nije bio općenit. Na termositu kave. Da, on nije bio na džezvu. Na džezvu, dobro. A mislim, radi to malo danas. Što se događalo, naime, zašto niste prije uspjeli predobiti HSLS i manjine na svoju stranu? Naime, evo, premijerka se nešto dokačila sa HSLS-om i poručujem da ako misle procjenjivati rad vlade, da onda mogu tići prije. Ja ne želim stvarno spletkariti i ulaziti im u meko tkivo. Dakle, dogovorit će se i radit će zajedno ili neće raditi. Gospodin Kosor je imao prije 5-6 dana jedan komentar o visini proračuna, čini mi se, u Dnevniku, gdje je rekao da je proračun 120 milijardi dolara. Da, nije, nažalost. Bio bi poljski. Kuna previsok i neostvariv, to je i naše mišljenje. Onda dobro, juče su imali okrugli stol o ovom novom zakonu da. Za kojeg su proglasili, pa ga sad opet žele pobiti. Dakle, tu jesu neki znakovi dobijani rado van. Dakle, ali... to je autonomna stranka. Oni biraju svoj put, oni trenutno jesu u vladi i podržali su Ivu Josipovića u drugom krugu. Dakle, nikoga mi ne izvlačimo van, ne vabimo, ne mitimo, razgovaramo. Prije svega pozdravljam predsjednika svoje stranke. Dobro večer. Ja sam Slobodan Jurković. Dobro večer. Predsjednik razriješenih ogranaka SDP-a Polnegovićevo naselje. Super, ušli ste mi u priču, odlično. Član odbora mjesne organizacije SDP-a Pešćani sa Žitnjak. Nadam se da su to aktualne teme, ovo su sve fenomenalne teme koje su do sad imali vaši slušatelji zajedno sa našim predsjednikom. Ovo govorim u svojima, ali većine predsjednika ogranaka sa Pešćanice Žitnjak, govorim o Pešćanici Žitnjak. Htio bih reći to da smo mi maksimalno legalisti i prihvaćamo sve odluke predsjedništva i glavnog odbora, ali moram nešto da smo i zbunjeni i razalosteni, uvrijeđeni, jer mislim da se je moglo na puno suptilni način razriješiti ovaj problem, naravno, Zagreb, Bandić, predsjedništvo SDP-a Hrvatske i gradske organizacije. Okay. Odlično ste postavili pitanje. Samo još samo htio reći, oprosti samo. Prije svega moram nešto da se prebrzo s ovim razrješenjima, a pogotovo me zbunja apsolutno ovo totalno raspuštenje organizacija, ide, jer mislim da je Zagreb, bez obzira, mi prije svega hoću reći da smo mi SDP-ovci, nismo ni Bandićevci, ni Milanovićevici ili ostali. Je li Željka sljedeća na redu za odstrel? To se po mnogima dalo naslutiti sukoba nje i gospodina Daniela Mondekara. Da, to je bilo na glavnom odboru, dakle tamo je jako puno ljudi govorilo, Daniel je možda bio nešto izravniji, on je zamjerio. Da, naravno, bilo žestoko dosta. Da, ali gledajte, oni koji su govorili na glavnom odboru, sada će sami ocijeniti hoće li to reći i javno. Dakle, šta ste spomenuli, riječ odstrel? Da. Gledajte, mislim, dakle, nema govora o tome. Dobro, svatko kakav se, je vaš odnos sa Željkom Antunovićem? Svatko se ima pravo kandidirati. Ja u Zagrebu želim partnera. SDP u Zagrebu. Neki ljudi koji su u ovih nekoliko kritičnih mjeseci od
onog odlaska, pa i sabotaže gospodina Bandića i njegovih suradnika koji su to planirali mjesecima, a mi strpljivo gledali i gledali kako da očuvamo stranku u Zagrebu. Ja želim partnere. Zagrebačka organizacija mi je jako važna, ja sam predsjednik stranke, ja sam i gradski zastupnik, a gospođa Antunović se u tome zadnjih par mjeseci nije ponašala kao partner. I to je činjenica i to je zamjerio veliki broj ljudi na glavnom odboru. Vi možete nešto kritizirati na glavnom odboru, ali pola godine nakon glavnog odbora, onog u ljeto, kad smo donosili odluke o tome kakav će biti sustav kandidiranja, kad smo proveli prvi u povijesti hrvatske stranačke predizbore, okay, kada sam, vrlo važne stvari, kada sam u okviru svojih predsjedničkih ovlasti, biti sam ih smanjio i umjesto jednog kandidata kojeg imamo pravo predložiti, ja sam predložio dvojicu. Odabrao sam dvojicu, ne trojicu, ne četvoricu. I rekao stranačku, pozvao članstvo i glavni odbor koji me podržao 100%, neka pobjedi one ko dobije veće povjerenje. Ne biti tamo, ne govoriti ništa na tu temu. I onda pola godine kasnije, u najkritičnijem trenutku za stranku, u 11. mjesecu, kada jedan dotadašnji predsjednik gradske organizacije odlazi, kada je naprosto situacija našpanana do krajnjih granica, u javnom mediju kritizirati tu odluku, dovoditi u pitanje legitimitet tako izabranog kandidata stranke, naglašavam pola godine nakon toga, na pitanje Ace Stankovića, ko će pobijediti, odgovoriti nisam dobar prognozer. Tako se po meni član predsjedništva SDP-a ne ponaša, odgovor je pobjedit će naš kandidat, on je najbolji, vjerujemo njega i tako dalje i tako dalje. Eto vidite, dobro, u tome, sada u tome gledate je problem na ambicije gospođe Antunović da se kandidira za predsjednicu gradske organizacije SDP-a, slijedi bitka za Zagreb. Volio bi da je zaista u svakom trenutku, a naročito u ovim užasno osjetljivim trenucima za stranku u kojima smo pokazali visoku razinu odgovornosti i dobrih živaca, mm-hmm, da je stranka ispred osobnih ambicija. Je li vam žao što neće gospodin Tadić doći na, ovaj, na inauguraciju? Je li vam žao zbog zaoštravanja odnosi odnosa Srbijom, između Srbije i Hrvatske u posljednje važni vrijeme? Da. Neću reći da su najvažniji, ali su važni. Imamo interesa u tome. Imamo ekonomskih interesa. Za Kosovo smo napravili dosta. Priznali smo Kosovo, to je u redu. Poslali ambasadora, veleposlanika Kosova, to je u redu, to su rijetki napravili. Ali sada moramo malo taj odnos balansirati. Je li mi žao što neće doći Tadić? Pa recimo da ga na određeni način razumijem, ali da na određeni način ne razumijem da ne shvaća da je neovisnost Kosova realnost i da će ga teško šta promijeniti. Ali mi u svojim odnosima sa Srbijom moramo voditi računa da ne radimo nepotrebno stvari koje njima jako smetaju, a nama ne nose ništa. Mislite na predsjednika Mesića? Ne, ne mislim na predsjednika Mesića, recimo mislim na angažman Hrvatske na Međunarodnom sudu pravde povodom ove tužbe, odnosno povodom tužbe Srbije, povodom savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde o neovisnosti Kosova, koje je Srbija okay tražila preko opće skupštine UN-a. Okay. I tu je Hrvatska po meni, kako da kažem, to mogu napraviti neko drugi. Dakle, zašto mi moramo tamo dokazivati, iznositi pravne argumente za bilo koju stranu? Mi smo svoje napravili, Kosovo smo priznali, jel tako? Slažem se. Imamo veleposlanstvo, rijetki imaju. Jel tako? I to je dobro. Fair. To je narod, mislim, okay, treba razvijati odnose i dalje. Ali tu je i Srbija. Dakle, i Kosovo, mm, i Srbija. Hrvatska ima ekonomski interes u Srbiji. Ja imam jedno, dva pitanja, jedno je vrlo brzo. Pitam, da li znate koliko u Hrvatskoj ima invalida? U Hrvatskoj, koja je ta osoba brojka? Osoba sa invaliditetom. Pa, ovo su sad kviz pitanja, ne, da me pitate, recimo, znao bi vam odgovoriti za probleme slijepih osoba i koliko su im bile naknade i koliko... Hoću vam ja reći. Ajde ovako, dakle, radi se recimo 30 tisuća ljudi. Krivo. Krivo. 11% populacije vam je osoba sa invaliditetom. Oko 45 tisuća. Dobro, dakle, kad sam rekao, ono što, ovo sam mislio na osobe zaista sa teškim smetnjama. Dakle. Ne, tu morate... Vi kao oporbeni čelnik morate znati taj broj. To pokazuje koliko naše stranke u stvari znaju. Pa to je pitanje prioriteta. Dakle, u bogatim državama to ide lakše. Kad ostane više novaca, onda se na kraju svi sjete invalide. Ja sam inače naročito sa slijepim osobama, gospodinom Perićem, zadnje godinu dana, baš ne, ali tijekom 2007. i 2008. više navrata razgovarao baš o problematici slijepih i slabovidnih osoba, što je svaki hendikep je ozbiljni, svakog održavljava na svoj način, ali ta vrsta čula je nekako ono posebna i pa sam se onda suočio sa stvarnošću koliko su te naknade, odnosno pomoći, niske.